Svetkovina Velike Gospe je svetkovina uznesenja Blažene Djevice Marije na nebo, jedna od onih vjerskih istina koje crkva od početka svoga postojanja vjeruje i ispovijeda. Ona je tek 1. studenog 1950. godine proglašena vjerskom istinom ili dogmom, ali u tradiciji crkve i istoka i zapada postoji puno duže. Ona postoji kao bilo crkve i vjera žive crkve koja Blaženu Djevicu Mariju kao majku Gospodinovu, Bogorodicu, časti i slavi kao na nebo uznesenu. Prvu između nas koja je dušom i tijelom bila uznesena na nebo. Svetkovina Velike Gospe u našem je narodu duboko ukorijenjena. Danas u većini svetišta, u većini gospinih crkava, u većini naših hodočasničkih mjesta se okupljaju tisuće, deseci ili stotine tisuća ljudi koji dolaze slaviti Blaženu Djevicu Mariju, ali na osobit način tražiti zagovor za sebe, snagu kvalitetnoga, ispravnoga i dobroga života. Blagdan Velike Gospe posebno se obilježava i u Brodskom Vinogorju, koji je upravo na ovaj dan slavi svoj kirvaj. Mi smo velikogospojinske dane već počeli obilježavati od Dana domovinske zahvalnosti, pa je uslijedila devetnica koja je imala vrhunac sinoć u uočnici uznesenja Blažene Djevice Marije, uočnici Velike Gospe, sa svetom misom u 8 sati i procesijom sa svijećama koja je već tradicionalna i koja će se nastaviti svake godine u ovoj župnoj zajednici. A od jutros smo počeli sa svetim misama u 7, u 9, u 11, velika svečana misa. Poslije podne u 17 sati, to je misa sa blagoslovom djece i zahvalna Euharistija ili zahvalno misno slavlje u 19 sati. Dnevne svete mise na blagdan Velike Gospe u Brodskom Vinogorju održane su u parku pored crkve, a oltar za održavanje ovih misa postavljen je u sjenici. Vjernicima mnogo znači ovaj blagdan, međutim većina će ga obilježiti skromno, jer ipak za Veliku Gospu najvažnija je čista duša i misno slavlje. To za vas osobno znači blagdan Velike Gospe i kako ćete ga danas obilježiti? Lijepo molitvom i na svetoj misi. Sve mi znači. Ja sam počela obilježavati dan Gospe prije 9 dana, devetnicu sa Budajinke. Dolazili smo pješke nas par i molim se i vjerujem i zavjet je za svoju djecu, za svoje obitelji, za svoje unuke, za sve eto. Sve, puno mi znači. Puno mi znači, ništa drugo. Kako ćete danas obilježiti ovaj blagdan? Pa eto, svetom misom i pričest, ispovjedom i kao kršćanin velika i događaj, velika sveta misa, obilježit ćemo ga s prisustvom na misiji, molit se za nas, za dobrobit i cijele Hrvatske i naš svi pojedinačno i nešto posebno. Ajoj, pa to mi puno znači. Doći ćemo na misu i obilježiti i tako Bogu se moliti. Biće lijepo. Pa ne skromno, a puno mi znači Velika Gospa, to je naš blagdan, nešto najveće što imamo i tako. A skromno obilježiti nešto ovako u krugu obitelji i tako.